gdje smo god imali prilike da ne kažem u Beč i tako dalje, što su ljudi tada osmislili, to i danas zadovoljava potrebe ovog današnjeg vremena, znači da su ljudi imali i znali šta rade, imali su viziju, tako evo, volio bi da i mi ostavimo iza sebe takvo stanje da što manje bude, da vlast što manje propusta pravi. Da ne bude, a da voda, da manje propusta, a da voda ne pliva. Evo, prije nego dam riječ izrađivačima plana, ja ću u kratkim crtama reći što je do sada na ovom dokumentu rađeno. Naime, negdje 2008. godine županijska vlada sa načelnicima naše županije su donijeli jedan zaključak da je nužno ići u izradu kako prostornog plana županije Zapadno-Hercegovačke, tako i prostornih planova općina, jer su planovi jeli zastarjeli, a naravno da i za županijski prostorni plan i nije bilo nikakvog prostornog plana. Slijedom toga smo počeli, jer se pristupilo izradi ovog plana, tako da je 2009. godine naše općinsko vijeće, odnosno gradsko vijeće, donijelo odluku o pristupanju izrade tog plana. U tom jednom vremenskom periodu je rađeno paralelno i županijski prostorni plan i ove tri općine, znači Posušje, Grude i Široki Brijeg, znači takvi planovi su rađeni paralelno. A 2012. godine usvojena je prostorna osnova plana grada Širokog Brijega, a 2013. godine je usvojen prostorni plan županije Zapadno-Hercegovačke. Ja ću samo reći još par riječi o samoj prostornoj osnovi koju je usvojilo vijeće kao početnom dokumentu, nakon čega se pristupilo izradi nacrta ovoga plana. Prostorna osnova sadrži znači sadašnje stanje i projekciju razvoja našeg prostora, gdje je u velikoj mjeri poštena strategija razvitka naše općine, odnosno grada, kao obvezujućeg dokumenta. Znači, naš obvezujući dokument je bila strategija koju smo ugradili u ovu prostornu osnovu, a ona je znači i temelj za izradu ovoga nacrta plana. U toj osnovi su utvrđene glavne aktivnosti po razvojnim ciljevima. U projekciji razvoja definira su opći i posebni ciljevi. Putem ovog dokumenta posebna pozornost je posvećena infrastrukturi, znači prometu, telekomunikacijama, vodoopskrbi i odvodnji, energetici, plinifikaciji itd., gospodarskom razvoju, sustavu naselja, zaštiti okoliša, zaštiti kulturno-povijesne baštine, zaštiti poljoprivrednog zemljišta, redefiniranje gospodarsko-šumske osnove, razvoj športa, zdravstva, školstva, turizma i sl. Znači, iz programa aktivnosti koje je gradsko vijeće usvojilo prije 15 dana su vidljivi zadaci, znači šta i tko treba uraditi da bi plan se kvalitetno usvojio i da bi on imao kvalitetnu primjenu. Prije samog usvajanja izvješća od strane gradskog vijeća glede nacrta prostornog plana, očekuje se velika stručna pomoć, kao što sam rekao, od savjeta za izradu prostornog plana, kao i aktivno uključivanje javnosti kao najznačajnijeg korektora ovog dokumenta. Znači, mi smo ovdje ustanovili jedan u principu optimističan pristup, da će se mjerama razvoja u ovom planu i aktivnostima koje će poduzeti grad, županija, država i tako dalje u narednom planskom razdoblju, da će se zadržati postojeći prirast stanovništva. Tako da prognoziramo u narednim ovdje godinama do 2032. na kraju planskog razdoblja neko povećanje od nešto preko 2000, znači za 8%, znači slično kao posljeratno. I ovdje ima i dvije vrste procjena koje su dale dosta sličan rezultat. Kažem, vrlo je teško ovdje dati podatke, pogotovo što nemamo kompletne rezultate popisa stanovništva iz kojeg bi vidjeli strukturu starosti stanovništva i tako dalje. Znači, niz podataka koji je jako bitan za projeciranje, naravno, uz gospodarske i sve druga dešavanja koje u budućem razdoblju. Znači, ovdje smo pokušali
biti umjereni optimisti i pokušali smo se evo, nadati da će se postojeći trend porasta stanovništva ovaj postojati i zadržati. Široki rijek kao središte treba imati znači, svoju sve funkcije zastupljene, sekundarni centri bi morali imati barem osnovnu školu i trebali bi težiti razvoj primarne zdravstvene zaštite u vidu neke ambulante. Također i određeni broj kulturnih sadržaja i sportskih sadržaja. Tercijarni centri bi trebali imati barem područnu školu i mjesnu zajednicu. Poslije ti kriteriji stanovništva koji su također obrađeni. To je ta tema. Sljedeća tema koja ide zapravo uvezana je zapravo za onaj prethodni prikaz koji se tiče gospodarske djelatnosti, a i plana namjena su i definirane gospodarske aktivnosti putem gospodarskih zona, osim tri postojeće koje se i šire, imamo još dvije nove. Znači to su zone Trn, Lise, Neškolje na području Kamenoloma, nova zona Bukovo i zona u Dužicama, koja bi otprilike se pojavila tamo gdje se planirana brza cesta spaja, ajmo reći, od ozdo, pa ide prema Posušju, ajmo reći, probali smo prepoznati taj jedan prometni čvor kao mjesto koje bi možda moglo imati jednu gospodarsku zonu, iako nije kao velika definirana, i ostaje sad samo pitanje da li ovih, ajmo reći, skoro 200 hektara zadovoljava potrebe grada Širokog. Znači, generalno, ponavljeni prostore dijelimo na građevinska zemljišta i negrađevinska zemljišta. Negrađevinska su poljoprivreda i šumsko zemljište. Poljoprivredna bi se osnovu dijela na zemljišta prema kvalitetnosti, prema uporabnoj vrijednosti. Cijeli taj postupak se radi direktnim ispitivanjem na terenu, dijeli se na šest kategorija prema kategorizaciji tla. Ono što mi uzimamo za prostorni plan su posebno vrijedna poljoprivredna zemljišta koja se ne bi smjela koristiti kao građevna, niti prenamjenjivati u odnosu na ove niže kategorije 3, 4, 5, 6 koja mogu trpiti i takve prenamjene. Kako nije bilo tih ispitivanja na području županije, korištene su od Korine neki podaci koji se možda više tiču kulture, ali mislim da nismo napravili grešku. Sljedeća tema je šumsko zemljište. Znači, temelj za uspostavljanje šumskog zemljišta su prostorno-planska dokumentacija, šumska gospodarska osnova i katastar za opisom svoje kulture. Korištena je šumska gospodarska osnova u onim elementima koji odgovaraju planskoj dokumentaciji. Odnosno, šumsko gospodarstvo po svojem načinu rada ima jednu dosta široku paletu šumskog zemljišta. Osim visokih šuma, što mi smatramo šumama ili izdanačkih šuma, šumsko gospodarska osnova obuhvaća i bolet, i makije, krš, pašnjake, znači neke kategorije koje u naravi nisu šume po našem poimanju šume. Tako da zapravo tu prikazivanje kroz plan samo znači visoke i izdanačke šume, znači ono što zaista je stvarno šuma. Ostala područja koja nisu šumska, odnosno nisu ni poljoprivredna po onim višim kategorijama, spada u jednu, ajmo reći, kategoriju koja se zove ostalo šumsko poljoprivredno zemljište, zvuči kao neki ostatak nečega, zapravo je na neki način skoro i vitalna kategorija jer omogućava odvijanje različitih drugih gospodarskih aktivnosti od poljoprivrede, s obzirom da se taj tehnološki pristup promijenio, znači vi možete kamenjar, krš zapravo pretvoriti u obradivu površinu, ali možete ga koristiti i za recimo sunčane kolektore koji traže veće područje ili za neke druge funkcije. Što se tiče samog građevinskog zemljišta, osim znači, sportsko-rekreacione, gospodarske, o kojoj smo pričali, znači nekakvim zonama, javnim namjenama koje su označene crvenim i kad su u ovim građevnim područjima, u osnovi se to sve svede na stambena, odnosno mješovita područja koja su prikazana znači, na ovoj karti i na karti namjene, a u mjeru 1:25,000, ali su i prikazane ovim kartama što vidite iza sebe, znači u mjeru prema 1:10,000, crtane na katastarskim podlogama
i ona bi zapravo trebala pokazati konkretno da možete znači na nivou građevne čestice gledati da li čestica je ili nije u građevnom području. Nadodao bi još samo još ovaj, da se ta građevna područja dalje dijele na urbana područja, mješovita područja i ruralna područja, koja opet svaka za sebe ima određene urbanističke parametre, šta se može i koliko se može graditi. Znači, uglavnom, to je minimalna površina građevne čestice, iskoristivost, izgrađenost, broj. Uglavnom, nekako pitanje urbanizma Hercegovine u postratnim godinama se uglavnom vezalo uz izgradnju. To je bila ta linijska izgradnja koja to često uništila slike naših gradova, koje sad eto, nekako opet pomalo stagnira i popravlja se u tom smislu. Ali ono goruće pitanje, možda novog prostornog plana koje je 2008. skoro 10. kad je već počet sa radom, nije ni bilo, a umeđu vremenu izniknulo. A to je, kao što je nekoć bilo neplansko širenje urbanih područja, sada prelazi u gotovo neplansko širenje poljoprivrednih područja. To je ona siva zona mješovitog poljoprivrednog i šumskog tla. Tako širenje područja nužno mijenja sliku krajobraza, jednog tradicionalnog krajobraza Hercegovine, koja se vrlo neplanski radi, gotovo samo na mjestima gdje to omogućuju neki pravni, pravno-imovinski odnosi u kojima je moguće dati koncesije za takva područja i slično. Što se tiče krajobraza, on nije kao tako zaštićen, zaštićen je eventualno nekakvim drugim namjenama, a ovo što se znači govori, govori se znači o smilju prvenstveno, zato što ono samo po sebi traži jako velike površine, onda je to jako vidljivo u prostoru. To se sad događa u onoj preostaloj, znači ostaloj građevnoj područje, a biti će na službi za prostorno uređenje biti kontrola šta može, šta ne može. Nema, plan nema mehanizma da bi spriječio sami smilja vamo ili tamo. Ne može niko reći da je to nevalja, da je glupo što neko od brda napravi tu fleku koja izgleda sad kao da je narušen okoliš, ali ta fleka sutra može biti, ako ne bude išla spilje, može biti voćak, može biti vinograd i može ovo, može ono.